Ja sam Domagoj Duvnjak i podržavam ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Igram i živim u Njemačkoj koja ima stvarno visoki standard i nadam se da će Hrvatska ulaskom u Europsku uniju imati isti takav. I zato nemojmo propustiti ovu šansu da postanemo dio civiliziranog svijeta. Hrvatska je oduvijek bila dio Europe. Kako teritorijalno, tako kulturološki, načinom života, stilom razmišljanja. Iz tog razloga ja upravo glasam za Hrvatsku i europski način rada i europsku organiziranost. Zato, insieme, unite, unite Europe.